projekt je izazovan, projekt je težak, samim time i važan ne samo za učenike tehničke škole, nego za učenike svih uh, srednjih škola u našoj okolici. Ovaj projekt koji obuhvaća pet županija, pet naših slavonskih županija i nadogradnja tehničke škole sa dvije nove etaže koja prema novom zakonu o gradnji inzistira nova parkirna mjesta je također predviđeno da imamo i smještene kapacitete za učenike iz svih pet županija jer nakon što izgradimo tehničku školu, nadogradimo i nakon što ju opremimo sa najnovim tehnologijama u sektoru svojarstva, nešto iz elektrotehnike, vjerujemo da će učenici iz svih pet županija moći dolaziti kod nas i zbog toga su i smješteni kapaciteti na jednoj etaži tehničke škole. Ovo je projekt koji je evo kao što je gradonačelnik rekao vrijedan 80 milijuna kuna važan je da je važan dokazuje i potpora ovom projektu koji imamo od državne razine od ministarstva znanosti koje nas je imenovalo regionalnim centrom kompetentnosti u strojarstvu ministarstva rada ministarstva regionalnog sustava grada županije kao osnivača koji je i pokrenuo ovaj, ovu priču tako da ja se evo zahvaljujem svima i sve ovo na dobrobit naših učenika učenika, ne sadašnjih, nego i budućih. Hvala još jednom. Hvala vam.